to mi je kontekst događanja. Gospodin Vučić je predsjednik jedne zemlje. Ona je činjenica, ona je na mapi svijeta. Znači, kao što je bio pozvan u Atenu, kao što je bio pozvan u Tiranu, tako je bio pozvan i ovdje. Mislim, to uopće nema smisla uspoređivati te dvije stvari. Dobro, je li on kontrirao premijeru Plenkoviću na tom zatvorenom sastanku? Nije. Mislim, tu je predsjednik vlade apsolutno dominirao cijelim sastankom, imao je suglasnost naravno svih i sastanak je završio deklaracijom koja je iskazala snažnu volju pomoći Ukrajini. Okay, u borbi za slobodu. Samo za kraj, nazaduju li, odnosno, je li razlog nenapredovanja odnosa Hrvatske i Srbije upravo Aleksandar Vučić? A čujte, mislim, evo, tu je dogovorenje 17. listopada sastanak koordinatora na razini državnog tajnika, tako da mi smo razgovarali o tome, o otvorenim pitanjima koji želimo naravno riješiti. Hrvatska, i vi ste s njim razgovarali, vidjeli smo fotografije. O otvorenim pitanjima. O otvorenim pitanjima, tako je. I šta, vidite li vi tu neku dobru volju da bi se... Vidimo, očekujemo. Što je on rekao? Pa naravno da želimo rješavati otvorena pitanja. I pokazuje spremnost. Činjenica da je imenovao koordinatora, da je isto tako opunomoćio ministra vanjskih poslova Marka Đurića, naravno da nastavlja razgovor sa mnom, tako da će pokazati vrijeme. Općenito, kako ste vi zadovoljni odjecima jučerašnjeg samita? Ja sam apsolutno vrlo, vrlo zadovoljan. Samo mi je žao što postoji jedno nerazumijevanje, onda se stavlja u fokus zapravo takozvano nepozivanje Milanovića, koje nema apsolutno s ovim događajem nikakve veze. Apsolutno nikakve veze. Tako da ovakav jedan događaj uspoređivati, mislim, sa nečim drugim, odvraćati pažnju, pozornost, jer Milanović je bio on ima svoj proces brdo Brijuni, kao što isto i predsjednik Hrvatskog sabora organizirao dva puta već i pretprošle godine međuparlamentarnu krimsku platformu. Prošle godine smo imali isto 34 zemlje donatorska konferencija. Ove godine, znači, u Dubrovniku je bila, vlada je bila domaćin. Pa ne mogu tu, znači, vlada je, predsjednik vlade je taj koji je domaćin i koji vodi sastanak. Dobro, ako ali zvali ste predsjednike drugih država, zašto ne predsjednike Molim? Hrvatske? Zvali ste predsjednike drugih država? Kako vi to gledate, koliko smo mi trebali cijelu hrvatsku javnost pozvati na to? Ne, predsjednika ste zvali Srbije. Pa zvali smo jer on predstavnik jedne zemlje. Znači, to je, svačite, znači, to je Ukrajina plus zemlje regije, ali i zemlje članice Europske unije, kao što je Grčka, kao što je Rumunjska, kao što je Bugarska, kao što je Slovenija, pa pazite, to su bili sudionici. Znači, mi smo pozvali lidere zemalja Zapadnog Balkana. Odazvao se predsjednik Vučić. Iz Sjeverne Makedonije imali ste predsjednika vlade. Iz Albanije ste imali isto tako predsjednika vlade. Iz Crne Gore predsjednika države. Znači, mogao je poslati, svaka zemlja mogla je biti zastupljena na najnižoj razini ministara, kao recimo što je bila ministrica Rumunjske ili zamjenik premijera, odnosno ministar vanjskih poslova Moldove. Pa dobro, je vam žao što nisu sankcije ušle u Dubrovačku deklaraciju, jer je Srbija to zakočila? Nema veze, pa čujte, mislim, ovo je ono što je najvažnije, pa sankcijama se bave tijela unutar Europske unije, vijeća, oni donose sankcije. Ovo je ovdje bilo važno ujediniti doista regiju, kada je u pitanju, znači, Ukrajina. Ušli su sve one najvažnije reference koje smo mi očekivali, a to je osuda ruske agresije i solidarnost s Ukrajinom.